Dobar dan i dobrodošli u novi video koji snimam ja, Veseli dječak. Pošto je prvi video greške u čudnovilim roditeljima, koji je ovdje dolje dosegao preko 480 pregleda i 12 lajkova, danas snimamo drugi dio. Da ne dužimo, ajmo odmah krenuti. Ok, prva greška je iz jedne novije epizode koja se zove Velika frka oko dijeljenja. U toj epizodi Timmy upoznaje Chloe s kojom će dijeliti vile. Uglavnom, da ne duljimo, u jednom trenutku Vandin Kozmov štapić ovdje pada u provaliju, na dno provalije. Ali sekundu kasnije Kozmo vadi štapić kako je pokazao neki film na ovom projektoru. Kako ga je on dobio, ne zna se. Druga greška. U epizodi Pufetet, odnosno School of Croc, kad Crocker se pretvori u učitelja na osnovnoj školi, onda je isisao svu magiju iz fupa pa nije mogao više lebdjeti. Ali sekundu kasnije on ponovno lebdi kad govori kako je čudno da Puf kaže nekoliko riječi. Treća greška. U epizodi Čudnovili ljubimac, kada se prvi put pojavlja Spike i Timmy ga nabavlja, jedno jutro Spike raskopa cijeli grad. I to jutro, evo svi, Vanda, Kozmo, čak i Puf imaju svoje štapiće. Ali nekoliko sekundi kasnije, kad Timmy poželi da se sav nered riješi, Vanda kaže da to nije moguće jer Spike je zakopao njihove štapiće, a nije kao što su malo prije vidjeli. Četvrta greška u istoj toj epizodi. Kao što se vidi, ovdje je Vicky s pilom razrezala krug na podu. To je zapravo dvije greške. Jedna je to što ona predugo lebdi u zraku, ali to je već često za crtiće, a druga je to što je pila jako oštra i onda je ovaj krug izrezan prilično ravno. Ali nekoliko sekundi kasnije se vidi kako je tu izrezano sve valovito kad Timmy, Spike i Vile gledaju dolje. I peta greška u epizodi kad Crocker hipnotizira Spike da mu vrati vile sa riječju underpants, odnosno gaće. Znači kad on čuje, onda se pretvara u čudovište koje mora vratiti vile Denzela Crockera kao što ovdje govori. Međutim, kad Crocker u svojoj pećini zarobi Kozma i Vandu kako bi pomoću elektroda isisao njegove magije, tu Kozmo kaže, a party we should do the underpants dance, ali Spike ne reagira na to, a trebao bi, što znači da je sve kasnije u epizodi kad se to spominje greška. Tek idući put, kad Kozmo počinje pjevati pjesmu koja se zove Ples gaća, Spike postaje hipnotiziran. I to je to za danas. Ako vam se svidjelo, stavite like, komentirajte video, da ima nešto raditi, odgovarati, podijelite, pretplatite se ako ste novi i eto. Vidimo se uskoro, bok!